Hvala lijepo, Mateju. Još jednom dobar dan svima. Zahvalan na dolasku na ovu tiskovnu konferenciju Domovinskog pokreta. Tema koja je primarno, naravno, očekujući da ćete imati pitanja i za vezano i za političke aktualnosti, ali tema je jučerašnji sastanak koalicijskih partnera, dakle, vladajuće većine kojeg smo održali, gdje imam potrebu izvijestiti javnost o sljedećem, sukladno već i nekim vašim natpisima s kojima ste upoznali javnost o nekim razgovorima sa tog sastanka. Reći ću sljedeće, da smo na tom sastanku, uvažavajući koalicijske partnere, njihove stavove, uvažili jedan značajan dio njihovog pogleda na problematiku imenovanja predsjednika i tijela odbora za nacionalne manjine i ljudska prava, saborskog odbora, gdje smo jasno uz iskazivanje svoga stava, a to je da Domovinski pokret će se složiti to i napraviti svojevrstan, ukoliko hoćete, i korak nazad kao zalog stabilnom funkcioniranju većine, uvažavajući taj kut prije svega i gospodina Plenkovića, ali i svih drugih HDZ-a, ali i svih drugih koalicijskih partnera, da manjine trebaju određivati tko će voditi taj odbor za manjine i ljudska prava, iako ne dijelimo taj stav sa kolegama iz vladajuće većine, ali uvažavajući njihov stav, napravili smo tu kompromis da ćemo u tom smislu vidjeti ko je taj prijedlog i ko je to ime. Ukoliko to ime bude bilo tko od manjina, od svih drugih manjina, osim da nije član SDSS-a, Domovinskom pokretu je to prihvatljivo. Međutim, jasno, ukoliko će se raditi o članu, odnosno predstavniku SDSS-a kao političke stranke, ne kao predstavnicima srpske manjine, jer da je bilo ko drugi, apsolutno nam ta tema ne bi bila sporna. U tom slučaju, dakle, ukoliko bude neko iz SDSS-a, Domovinski pokret i naši saborski zastupnici će biti protiv toga, ali uz razumijevanje stava ostatka vladajuće većine da tu priču podrže sukladno i onome što su radili u proteklom vremenu i svojim stavovima, vrijednostima i svemu ostalom što zastupaju. Zašto smo se odlučili na ovaj iskorak? To je o tome jučer i predsjednik vlade, gospodin Andrej Plenković, u jednoj rečenici iznio. Dakle, mi kao Domovinski pokret, dakle kao stranka koja u kontinuitetu, ponavljam, nemamo ništa apsolutno protiv nijedne manjine, ali imamo jako puno toga na zaštiti vrijednosti iz Domovinskog rata, na ljudskim pravima, dakle prije svega na onom ljudskom pravu da svi vrijedimo jednako i da svačiji život jednako vrijedi. Dobili smo podršku tih istih partnera na dvije teme koje su prema nama predstavljaju civilizacijski doseg i normu. Jedna od njih uključuje muzej koji će se baviti u sklopu povijesnog muzeja totalitarnim režimima. Dakle, apsolutno ovdje i da vi iz medija ne shvatite krivo, na jednak način tretiramo i fašizam, i nacizam, i komunizam. Jedna tema koja, što se tiče komunizma u Hrvatskoj, s kojom se nitko nije bavio više od 30 godina, koja je puštena da prođe tek tako kao da nikad nije postojao, sa svim grozotama i zločinima i, nažalost, mnogobrojnim životima koji su izgubljeni u tom totalitarnom režimu. I tu smo kroz strukturu i već postojeću ustanovu povijesnog muzeja dobili na neki način suglasnost i dogovor da Domovinski pokret sa postojećom strukturom ljudi, prije svega ravnateljicom tog muzeja, vodi brigu o postavci toga muzeja na način koji će to biti, naravno, prilagođen zakonskim normama i internim aktima same ustanove. Ali ono što je, znači, tu jasna poruka da prvi puta nakon 30 i nešto godina napravimo ono što su napravile većina srednjoeuropskih zemalja, poput Poljske, Češke, Slovačke, Litve, Latvije, Estonije i tako dalje,
i u konačnici zauzmemo jasan stav prema svim totalitarnim režimima. Dakle, pozovemo se na ono što je nekakva tekovina ili civilizacijska norma Europske unije koju prate i konkretni akti na razini Europskog parlamenta i Vijeća Europe. Ona druga stvar o kojoj smo raspravljali, s kojom ste dijelom upoznati, a evo zbog toga su tu i kolege i gospodin Stipo Mlinarić Ćipe i Tomislav Josić, jeste nama izuzetno važna tema, bitna tema. Nisu bez veze tu heroji Vukovara, dakle govorimo o gradu koji je daleko najviše stradao u Hrvatskoj, uvažavajući naravno i naše prijatelje Škabrnje, Petrinje, Siska i sada ne idem dalje sve do Dubrovnika, koji zapravo su članovi uz Ivicu Kukavicu također našeg saborskog zastupnika i časnika iz nekad pripadnika 4. gardijske brigade, koji će zajedno sa još dvoje pravnika, gospođom Majom Narančom iz Kluba zastupnika Domovinskog pokreta, koja je diplomirana pravnica, i gospodinom Ivicom Mesićem, također našim članom koji je diplomirani pravnik, biti jedan tim za pripremu zakona i podršku u izradi prijedloga zakona o izmjeni zakona o grobljima, što je ingerencija i resor ministra Bačića, odnosno ministarstva graditeljstva, imovine i ovoga urbanističkog dijela. Znači, to je pod njihovom ingerencijom, točan naziv ministarstva, dakle Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i imovine, gdje će jasan biti doprinos i tema koju ciljamo jeste micanje četničkih spomenika s područja Republike Hrvatske. Nekoliko ih ima, izgubio sam sad podatak, možda će se Tomo sjetiti, baratali smo s tim podacima prije nekoliko godina, ali jasno da je tu top tema i ono što najviše bode u oko cjelokupnu hrvatsku javnost, mauzolej Vukašinu Šoškočaninu, dakle četničkom vojvodi koji stoji u Borovu Selu. Što smo htjeli s ovim također nakon više od 30 godina? Osnažiti hrvatsku državu i kroz zakonodavni okvir ovdje u Saboru, znači donošenje tog novog zakona, a onda i kroz izvršnu vlast kako bi raščistili sa elementima srpskog sveta danas, nekad velikosrpske Miloševićeve presuđene i međunarodno osuđene politike, koja je, nažalost, u Hrvatskoj ostavila svoj krvavi trag 90-ih. Nažalost, više od 30 desetljeća čekao se Domovinski pokret, očito i koalicijski partneri, da napravi iskorak na tu temu. I to je ono što je zadatak nas ovdje, zašto smo spremni i od početka komuniciramo i stabilnost i spremnost na kompromis, ali sve u cilju ispunjavanja naših programskih deklaracija. Tako da o toj temi toliko, ja bih evo zamolio dakle i kolegu Mlinarića i kolegu Josića da o tome više progovore. Tom prigodom bih samo još jednom volio naglasiti, jer oni to neće, jednako kao i za gospodina Kukavicu, riječ o ljudima koji su neupitni heroji najtežeg bojišta u Domovinskom ratu, koji su obojica prošli srpske logore, a s tom temom ćemo se isto pozabaviti u budućnosti. Govorimo o ljudima čiji su članovi obitelji, nažalost, pogubljeni, nenaoružani od strane tog istog velikosrpskog režima i tih četnika. I u konačnici mislim da tim ljudima, barem sam ja takvog stava, malo tko u ovoj državi može govoriti bilo šta na temu velikosrpske agresije na Hrvatsku.